moram priznati da nam pregleda prvu, ja sam isto ono rekao na stanicu, želim ju imat i to je to. Prvi ću se najbolje pijat demo, da mi što bolje legne, da mi nakon što pijem kad spadam. I evo, rješili smo to nekako 2 tjedna, svi smo se pokonali ušli u studio.